Stanislav Vinaver, Mi se čudno razumemo. Mi se čudno razumemo ko dva bola, ko dva vala, ko dva mosta u otkrića. Ja te volim, čudno, nemo. Ti si ona čudna mala, mašta drevna moga bića. O tebi su pitalice od vekova moje bile. Odgovor o kom se sanja. Odgovor je tvoje lice, ti si slika one vile iz dečačkih nagađanja. Ivo Andrić, Koga li ljubi sada? Koga li ljubi sada ona mlada žena? Ona mlada žena koju sam našao jednog ljeta, lijepu i dozrelu od 16 godina. Prolazi, Bog zna zašto, jutro s mojim sjećanjem. Koga ljubi sada ona mlada žena? Jednom sam na Maloruskoj ravni našao crveni krupan cvijet. Njegova sočna čaška, kratka cvata, nudila je u široko rastvorenim laticama svoje nadrasle prašnike svim vjetrovima. Koga ljubi sada ona mlada žena? Nikad nije bilo između nas riječi, ja sam teško i razumijevao njen jezik. I naš odnos nije imao nikad određenog imena. Pod zvijezdama sam je ljubio do umora i do ponoći sam ležao na travi s glavom u njenom krilu. To je bila žena stvorena za ljubav i predavala se njima od strasti i suznih očiju, šapućući isprekidane riječi o vjernosti. Koga li sada ljubi ona mlada žena?